Dragi moji Hajdukovci, prvo ovoljetno pojačanje je tu. Njegovo ime je Zvonimir Šarlija i dolazi nam iz Panathinaikosa. I to nam dolazi kao besplatan igrač jer mu službeno 30.6. ističe ugovor s Panathinaikosom, ali naravno ako se postigne dogovor između klubova može se igrač i nešto malo ranije i objaviti kao novi igrač i pristupiti pripremama kluba. Dakle, ovo je naše prvo ljetno pojačanje i radi se o stoperu. To naravno postavlja niz pitanja, međutim prije svega želim reći da je Zvonimir Šarlija Hajdukovac, to je istakao bezbroj puta i evo ga, tu je. Ima samo 26 godina, dakle najbolje igračke godine su tek pred njime i što se toga tiče mislim da je ovo dobar ulov s te strane, pogotovo zato što dolazi besplatno. Zanimljivo je da se prvo pojačavamo na poziciji stopera, što nam može puno toga reći, ali sad ćemo to analizirati, jeli? Uglavnom, Šarlija, kao što sam rekao, dolazi iz Panathinaikosa, iz drugoplasirane momčadi Grčke lige. Bolji poznavatelj Grčke lige od mene je svakako naš prijatelj i Hajdukovac Marijan Mijajlović, koji vjerojatno gleda ovaj video i zato ga molim da u idućem svom dribleru ili bilo šta nam da više informacija o Šarliji u Grčkoj ligi, u Panathinaikosu, jer je on sigurno gledao i AEK-a protiv Panathinaikosa i ostale utakmice, pa neka nam da više informacija o njegovoj zadnjoj sezoni u Grčkoj. Međutim, SofaScore kaže da je njegova prosječna ocjena 7,07. Odigraju 31 utakmicu u Grčkoj ligi, tu uključujem i ovaj regularni dio i playoff, jer je Grčka liga podijeljena na dva dijela. I dobro, tu je. Novo pojačanje na stoperskoj poziciji sigurno donosi niz pitanja, dakle što će biti sa Avazijemom, što će biti s Vuškovićem. Dakle, sigurno imamo Fera, Eleza, Prpića i evo sada Šarliju. Situacija sa Avazijemom je još uvijek negdje u zraku, a situacija s Vuškovićem je vjerojatno ta da se ide na prodaju njega. Ali ponavljam, ovo nije nešto što ja mogu sa sigurnošću reći, nije nešto što znam, već je nešto što pretpostavljam. Dakle, to je jako bitno u ovoj priči. Što se tiče Šarlije, prema svim pokazateljima, prema tim nekim parametrima, ono što je kod njega jako dobro je skok igra. To u HNL-u naravno može poslužiti, na primjer, protiv Osijeka kad igraš protiv Mjereza. Vidjeli smo to u zadnjoj utakmici protiv Osijeka gdje su ga Borevković i Avazijem pojeli u skoku, što je jako važno jer, na primjer, igra Osijeka se bazira na tim dugim loptama prema Mjerezu. To je samo jedan primjer. Može poslužiti kad igraš protiv nekog iz donjeg dijela, kad vodiš pa se braniš u zadnjih desetak minuta, da Šarlija odnese taj skok. Što se tiče statistike iz prošle sezone u Grčkoj ligi, njegova pas igra je onako ok. U svojoj polovici je imao preko 90% točnih pasova, što je očekivano, jer si u svojoj polovici, a u protivničkoj polovici 81% točnih pasova. Šarlija također ima iskustvo igranja u HNL-u, igrao je svojevremeno u Slaven Belupu, potom je bio i u Rusiji, a onda se u posljednje dvije sezone skrasio u Panathinaikosu. Neću sad ja tu puno dužiti, ja mu samo mogu poželjeti dobrodošlicu. Ono što mi je drago je evo da smo riješili jednog igrača prije početka priprema, pripreme kreću u ponedjeljak već, postoji mogućnost da se riješi još jedan, to ćemo vidjeti u narednim danima. Nisam baš siguran da će biti riješen do prvog dana priprema, možda neće uopće biti riješen, ali to ćemo vidjeti u narednim danima. Bilo bi isto čisto ok da ga se riješi, jeli? Ali koncentrirajmo se za sada na Šarliju. Vrijedi na Transfermarktu 1,2 milijuna eura i tu je. Eto ga, tu je. Što se tiče stoperskih pozicija, mislim da tu još treba otkupiti Avazijema i onda sa 5 stopera mislim da je to čisto ok za cijelu sezonu. A Luka Vušković, mislim, to sam već rekao i u ovom videu pa se neću ponavljati s njim kako bude, a Jurić Petrašilo prema ovome svemu bi onda trebao ići na posudbu. To je nekakvo moje razmišljanje o ovome svemu. Evo još jednom, Šarli, želim dobrodošlicu u Hajduk. Očekujemo dobre stvari od njega. Mislim da smo s ovim potpisivanjem sad zatvorili tu stopersku liniju i da se možemo koncentrirati na dovođenje pojačanja u drugim linijama, pogotovo veznom redu, ali tu je Mindaugas Nikoličius glavni i nadajmo se da će on to uspjeti realizirati. Dakle, po svim parametrima ovo je što se Hajduka tiče ok posao. Dakle, odšteta nikakva nije plaćena, doveo si Hajdukovca u klub na emociju i neka mu je sretno.
Vi svoje mišljenje o prvom Hajdukovom pojačanju napišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa. Preko žica, on je gubi, on je tuka, njegova smo...